jeseni. Vinkovačke jeseni su tradicionalni hrvatski folklorni festival. Osnovan je 1966. godine, te je brzo od osnutka postao najveći i najpoznatiji kulturni događaj grada Vinkovaca, Slavonije, ali i Hrvatske, dakako. U prvom planu ovog festivala su njega narodnih plesova, nošnji, običaja, kako bi se različite tradicionalne vrijednosti iz narodnog života Slavonije očuvale. Pozornica je vrijeme trajanja festivala privremeno napravljena, te je kao zamišljena na otvorenome. Kostimi, scenografija su tematski. Tema ovih Vinkovačke jeseni ide dika kapu na jerio. Pa u tome dolazi sva ljepota, oblika, boja nošnji, te zvukova, tamburica, gajbi, upravi plana. Evo sada na pozornicu pozvat ćemo i gradonačelnika grada Vinkovaca, gospodina Ivana Bosančića, da on da znak, kako je to već uobičajeno, tradicionalno, da krene ovaj svečani, mimo kod svih sudionika, 56. Vinkovačkih jeseni. Dobar dan, dragi gosti, poštovane Vinkovčanke, Vinkovčani, svi vi koji ste danas ovdje na 56. Vinkovačkim jesenima. Danas imamo onaj najsvečaniji dio koji već pola stoljeća ukrašava naš trg te čini Vinkovce centrom tradicijske kulture. Zato vam hvala, hvala svima onima koji su do sada doprinijeli da Vinkovačke jeseni se izrastu u jednu od najvećih manifestacija u Hrvatskoj. Neka svečani mimohod 56. Vinkovačkih jeseni krene. Hvala lijepa gradonačelniku grada Vinkovaca, gospodinu Ivanu Bosančiću. I evo krenut će 56. svečani mimohod svih sudionika. Svečani mimohod je najposjećenija priredba tijekom Vinkovačkih jeseni. Zapravo, svi sudionici idu ulicama Vinkovaca, svi mještani, građani izlaze ispred svojih zgrada pozdraviti sudionike, te čuvare naše tradicije, kulturne baštine, a sve se kreće sa vinkovačkim mažoretkinjama. Osnovana je udruga 2009. godine Mažoretkinje grada Vinkovaca sa ciljem popularizacije, dakako, mažoret plesa. Aktivan je seniorski sastav od 20 djevojaka, a u tijeku je upis i novih članica. Svojim radom, trudom stekli su već obilježje i suvenira ovog prekrasnog grada. Vinkovci, najstariji grad, naseljeno mjesto još od prije 8200 godina u najstarije mjesto u Europi. A evo odmah iza vinkovačkih mažoretkinja, osječki pukački orkestar. Najmlađi je pukački orkestar u Republici Hrvatskoj, osnovan inicijativom samih članova koji su zadnje dvije godine postojanja orkestra pokazali gotovo nevjerojatnu upornost, ljubav, engažiranje u organizaciji događanja na kojima orkestar nastupa. Mažoretkinje iz Nuštra. Nuštar je to mjesto odmah pokraj Vinkovaca. Udruga Mažoretkinja općine Nuštar osnovana je 2002. godine. Svake godine natječu se na županijskom, regionalnom i državnom natjecanju. I sada slijede, dakako, zastave. Prvo državna zastava, zatim zastava Vinkovačkih jeseni, pa županije i grada Vinkovaca nose članovi različitih kulturno-umjetničkih društava, sudionika ovih 56. Vinkovačkih jeseni. Iza zastava i grbovi Vinkovačkih jeseni. Sve je to tradicija, kako rekao smo već, duga 56 godina, sve da se sačuva od zaborava.
U desnici snaga, u srcu odvažnost, u mislima domovina. Hrvatski Sokol Vinkovci. U 1905. godine pokrenuta inicijativa da se u gradu osnuje Vinkovačko društvo za tjelovježbu Hrvatski Sokol. I evo ih, i oni čuvaju tu prekrasnu tradiciju. Najstarija sportska udruga u gradu. Vinkovački šokački rodovi. Udruga Vinkovački šokački rodovi osnovana su ciljem očuvanja i promicanja šokačkog, kulturnog, povijesnog, etničkog identiteta Vinkovaca i Vinkovačkog kraja. Žive u Bosu to davnina. I evo i pjesme. Tradicija prekrasne narodne nošnje, ali i tradicijska glazba. Iza tamburaša kulturno-umjetničko društvo Kanica u starogradskoj odjeći, u stiliziranim građanskim odorama sa početka 20. stoljeća. Prekrasne dame, u mene su šlingani rukavi i Kanica crven, bili, plavi. Kanica neizostavni dio ruba koji steže od kruka, tankog kruka. Otkan je od grube vunene preže, ornamenti su uske uzne pruge, crnih, smeđih, plavih, prošaranih boja ili one nama najdraže crveno, bijele, plave. A već čujemo prva kanđijaška udruga Kruševica 2010. Prva jedina kanđijaška udruga u Hrvatskoj osnovana Kruševici 2010. godine. I oni promiču tradicijske slavonske vrijednosti. Posebno zaborava čuvaju slavonsku svinjarsku kanđiju. Ne samo da ima tu kanđijaša, nego su tu i djevojke. I nimalo ne zaostaju za dečkima. A publika, može pjesak publika za ove kanđijaše? Kanđiju viđamo tek kao ukrasu u folklornoj koreografiji, a sve manje oni koji se kanđijom znaju služiti. Posebno promoviraju kanđiju među mladima, jer kanđijanje žele spasiti od zaborava, a kanđiju promovirati u izvorni suvenir. A imamo kanđiju i u jednoj drugoj vrsti moderne glazbe. E sada iza kanđijanja slijede kulturno-umjetnička društva. Tu ćemo vidjeti svoje bogatstvo narodnih nošnji, izvornog folklora, duge tradicije, čuvanja baštine, sve što smo vidjeli ovih dana u Vinkovcima, od svečanosti otvaranja, pa sinoć također, smotra, državna smotra folklora kao jedna od temeljnih manifestacija vinkovačkih jeseni, tako i ovih 56. vinkovačkih jeseni. Prvi će nam se predstaviti u ovom mimohodu predstavnici kulturno-umjetničkog društva Slavko Janković, Rokovci, Andrijaševci. Društvo je osnovano 1937. godine. Zvalo se Ogranak seljačke sloge, a 1974. mijenja naziv u KUD Slavko Janković. I ono ima svrhu okupljanja, očuvanja kulturne baštine, običaja, tradicije, izvornosti svoga mjesta, Rokovaca, Andrijaševaca, bijeli samo most, dva sela spojena u jedno, taj most kažu njih, samo isključivo spaja.
Idom sa pozornice silaze Rokovci Andrijašici, već pratimo za kulturno-umjetničko društva Trenk Nova Gradiška. Osnovano 1994. godina u Novoj Gradiški. Ponose se svojim slavonskim krajem, ali plešu i plesove drugih krajeva Hrvatske. Dramska skupina je također daleko poznata od kulturno-umjetničko društvo. Kulturno-umjetničko društvo Trenk Nova Gradiška. Tradicijski običaj. Malo samo sliku pratimo je na pozornici, ovdje je Vinkovački pjesenik. Evo već se prepliču pjesme odlazeće sa pozornice, ali i dolazeće. Vidjeli smo ovdje samo naznake slika prošlosti, čuvarice, slikarice, izvornog načina života. Trenk Nova Gradiška napušta pozornicu, a već je ovdje kulturno-umjetničko društvo Seljačka Cvoga Bogdanovci. Seljačka Cvoga Bogdanovci djeluje od 1936. godine. Njeguje izvorni folklor i pjesme slavonskih krajeva, naravno najviše ovog svog Bogdanovci i pokraj Vukovara. Gostovali su na svim značajnim smotrama, predstavljajući se kolima i pjesmom svoga sela, ali i tradicijskim običajima. Društvo je u Domovinskom ratu pretrpjelo velike gubitke, a nakon povratka se ove članovi KUD-a neumorno rade, obnavljaju noćni i predstavljaju svoj kraj širom Hrvatske. Poštovani Vinkovčani, pozdravimo goste iz Bogdanovaca. Hajde, braća iz Bogdanovaca, povede ekipu sa pozornice, jer tu već nestrpljivo čekaju članovi kulturno-umjetničkog društva Zrinski Torbinci. Kada skreneš u Torbince s puta, priđeš Vuku i ugledaš puta, konje riđu, a polaže keću, posokaka, vidite, snaku, sreću. Priko ruke, ponavaće, visi, poske dure, u srcu zabisi. Zazvonit će zvona za zvoninka, moli Boga, moli mi, i da. Thank you.
vesele su, cura iz naše i pjevaju lipe pisme naše. Kut Zrinski, Tordinci. Kulminacija ovih prekrasnih dana ovdje, osim jednog pismog dana na otvaranju, ali evo, pjesma i dalje se čuje ulicama Vinkovaca. Kulturno-umjetničko društvo Šokadija Trzivoja. Sudjeluju na svim važnim smotrama folklora u Hrvatskoj, ali i izvan Hrvatske. Nastupaju u originalnim narodnim nošnjama svoga mjesta koje su privatno vlasništvo članova kulturno-umjetničkog društva. Kulturno-umjetničko društvo Šokadija Trzivoja. Trzivoj na veliko, veliko selo i brojni članovi kulturno-umjetničkog društva ovdje na pozornici vinkovačke pjesene. To su znali, to su odpjevali, to je ostalo, ne bi to ostalo. Iza njih je kulturno-umjetničko društvo Abi Endre, ponovno. Mađarsko kulturno-umjetničko društvo Adi Endre. Skorođa osnovano 1949. godine. Kupila žena, mješoviti pjevački zbor. A već na pozornici imamo sedmo društvo. Danas kulturno-umjetničko društvo Dvigrad Kampanar, Istra. Čuvaju tradiciju istarskog kraja. Ime su dobili po ruševnom srednjovjekovnom gradiću Dvigradu. Izvode tradicionalne istarske plesove u pratnju, a tako tradicionalnih instrumenata ruženica i mita. Kulturno-umjetničko društvo Dvigrad Kampanar, Istra. Ne smijelite glanove. Jedina nagrada svim ovim čuvarima baštine koje danas pratimo je vaš pjesak. Zahvala za čuvanje
bogate tradicije krajeva iz kojih dolaze. Kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga Gradište. Tradicija očuvanja folklorne baštine u Gradištu se zemlja 50. godina. Nastupaju na brojnim manifestacijama. Međunarodno smotru folklora u Zagrebu, ovdje na Vinkovačkim jesenima svake godine, Iločka berba grožđa, Đakovački medovi i druge manifestacije. Hrvatsko kulturno glazbeno društvo Dunav iz Vukovara oživotvorilo je svoj rad u Progonsku. Danas u slobodnom Vukovaru nastavlja tradiciju korijenog Hrvatskog pjevačkog društva Dunav. Okuplja 150 članova u folklornoj tamburaškoj sekciji, zboru mladih, dječjem zboru, poznatog imena Vukovarski golubići. Današnja generacija Dunavaša s ponosom nosi ime društva Dunav, koje je utemeljeno dan 1867. godine. Hrvatsko kulturno glazbeno društvo Dunav iz Vukovara. Svojim dolaskom danas poklonili su nam prekrasan ovaj dan. Kulturno-umjetničko društvo Kvadrilja Trogir. Trogir je grad koji ima iznimno bogatu kulturnu baštinu i veoma, veoma dugu povijest. Društvo Kvadrilja osnovano je 1969. godine. Popularizira hrvatsku kulturnu baštinu i identitet grada Trogira. Kvadrilja je 2019. godine upisana u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske kao nematerijalno kulturno dobro. Članovima kulturno-umjetničkog društva Kvadrilja Trogir, pozdrav Trogiru i Trogiranima, a pozdravnici već su članovi kulturno-umjetničkog društva Grančica Đeletovci. Osnovano društvo 1965. godine, kao nastavak obranka Seljačke sloge koji je djelovao 1929. Studionici su svih vinkovačkih jeseni od osnutka, nastao 1986. godine. Pjesmom u srcu i sada vidimo pregrmjali su i najteža razdoblja hrvatske povijesti, Domovinskog rata, koja su ognjišta kuća obnovili, pučke pjesme se ugostuju, tabore snimaju i danas. Kulturno-umjetničko društvo Savica Novi Jankovci.
Članovi kulturno-umetničkog društva Sanica dolaze i ove godine iz svojih Jankovaca. Društvo osnovano 1970. godine i redovito nastupa na Vinkovačkim jesenima. Sanica, Novi Jankovci, osim ovdje u Vinkovcima, redovito nastupaju na Đakovačkom jezeru, na Oradovačkom proljeću, Motrikov kora u Zagrebu. Sanica, Novi Jankovci. Publiko Vinkovačka, pozdravite sve sudionike. A već nam je na pozornici i kulturno-umetničko društvo Kleber Dugopolje. Pri ovom društvu djeluje folklorni ansambl, sekcija pučkih pjevača i pjevačica, mandolinsko-tamburaški sastav i svirači tradicijskih glazba, ženska klapa i dječji folklorni ansambl, kao i sekcija pučkih pjevača. Pogledajmo ih i potušajmo. Vrijeme vidjeli smo svu raznolikost pjesme, plesa, narodnih nošnji, ali tu nije kraj. Tu nije kraj, dolazi nam kulturno-umetničko društvo Zvonko Galović Nora Topojevci. Osnovana 1986. godine. Djeluje se do Domovinskog rata, nakon toga ponovno se okuplja i evo ga. Društvo Zvonko Galović, Topojevci na Vinkovačkim jesenima. Bosiljak Čučelje. Nastupali su državne smotre folklora. Osnovan je u Čučerju, starom nastavljenju na istočnim obroncima Zagrebačke gore Medvednice. Danas Bosna pokuplja više od 170 aktivnih članova u nekoliko sekcija. Bogato nasljeđe čuvaju i prenose na mlade generacije. Kulturno-umjetničko društvo Prigorec Sveti Petar Orehovec. Osnovano 2009. godine, djeluju kroz tamburašku, plesnu, pjevačku sekciju. Imaju 40 aktivnih odraslih članova i 15 djece. A već ide kulturno-umjetničko društvo Cerna, Tomislav i Cerne. Suća, Biđa u Bosuki, Černo Stižena, Čanovi, Buda, Tomislav, koji djeluje od 1975. Sudjeluje na svim važnim smotrama folklora u Hrvatskoj, ali i u inozemstvu. Društvo je uspješan suorganizator tradicionalne manifestacije žetvene svečanosti u Cerni. I evo jedan stih iz Cerne. Cerna mala, ružmarin nam cvala, a velika u njoj mi je dika. Pozdrav Cerni, ali pozdrav i kulturno-umetničkom društvu Kolebišće jezera. Dolaze nam jezerani.
Društvo osnovano 1970. godine. Jezera Vestinskog Murte, otok Murte. Društvo je dobilo ime po starom jezerskom trgu gdje su se palile kolede, običajni ognji, plesalo, skupljalo i prolazili pironjaci, svatak. Jezerski mornarski bal, starinski ples, balarin, jezerske obrice, već sa staklenim tepicama, uvrštene su u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Kulturno-umjetničko društvo, Koledišće jezera. Kulturno-umjetničko društvo iz Komedinaca, Filipovčice. Dobili su naziv po običaju koji se izvodi u oči Svetog Filipa i Jakoba s ciljem prozivanja kiše te plodnosti u tekućoj kalendarskoj godini. Pitaju me da li sam iz daleka, ja sam Bona Komletinska Senka. Pitaju me iz kojeg sam sela, ja sam braca iz Komletinaca. To su samo neke odre, pitala to, ovoga društva. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo, Gromovnik, Novi Šeher, Bosna i Hercegovina. Novi Šeher je mjesto središnje Bosne koje pripada općini Maglaj, Zerče. Kulturno-umjetničko društvo iz Novog Šehera utemeljeno je 2006. godine. A djeluje na području Novošeherske župe Sveti Ilija Prorok koja obuhvaća dijelove općina Maglaj, Zerče i Teslić. Pokazali su ovdje već tradicionalno uređenje lana, musko, ženske pjesme i kola, maglajku i četverac. Seljačka sloga Muštar. Nema puno vremena, ovdje puno društava. Društvo osnovano 1936. godine. Te od tada djeluje bez prekida. Studionici su svih do sada održanih vinkovačkih pjesama. Čuvaju ovo zaborava, pjesme i plesove, kako svoga sela, tako i kraja koje pripadaju. Vinkovačka kraja, Ustar je tu, nekoliko kilometara od Vinkovaca. Dobra je ta vatrna voda u ove snaše, zato se tako dobro pjeva. Kulturno-umjetničko društvo Zadarski Tanac, Zadar. Društvo s velikom ljubavlju čuva i promiče povijest zadarskog kraja, pjevajući, plešući pjesme. Zadra, Ugljana, Silbe, Trogira, Splita, ali pjevaju oni plešu, plesove i pjesme Međimurja i Hrvatskog Zagorja. Zadarski Tanac, Zadar.
Kulturno-umetničko društvo Anton Gustav Matoš Tovarnik. Iz najistočnijeg mjesta Hrvatske dolazi kulturno-umetničko društvo koje nosi ime svog slavnog mještanina Antona Gustava Matoša. Društvo je osnovano 1996. godine u Vinkovcima, a studionice su brojni promotori kultura diljem naše domovine. Anton Gustav Matoš Tovarnik. Pozdrav Tovarniku i članovima njihovog kulturno-umjetničkog društva. A slijedi već Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka Luka, Široka Kula i Široke Kule. Osnovani su 2013. godine. Promiču kulturno-umjetničke djelatnosti i očuvanja kulturne povijesne baštine Like i svih povezivanja svih kuljana raseljenih diljem Hrvatske i svijeta. Društvo izvodi izvorne pjesme i plesove Like, prvenstveno uže okolice Široke Kule. Pozdrav Ličanima, a evo nam tu susjeda iz Ivankova, kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačević. Jedno od najbrojnijih i najaktivnijih društava Vukovarsko-srijemske županije. Tradicija rada društva datira od 1937. godine, kada je osnovano pod nazivom Seljačka sloga, a od 1963. djeluju pod današnjim imenom Klub Ivan Goran Kovačević. Društvo organizira brojne priredbe za mještane Ivankova, poput pokladne povorke i manifestacije pod nazivom Sve se čaje oko kuće. Služuju pjesak posebno. Članovi kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić iz Ivankova. Dobri, dobri dečari i dečaruše. Odmah slijedi kulturno-umjetničko društvo Tomislav Sibić. Jedno od najstarijih društava u Brodsko-posavskoj županiji. U dugogodišnjem djelovanju gotovo da nema smotre na koje ne su sudjelovali, ali dobili priznanje za izvedbu svojih izvornih programa, za oblačenje narodnih nošnji i za pjevanje. A i nešto još tu jako važno, članice ovog društva nositeljice su brojni klenci, osvajajući nagrade na izborima za najljepše djevojke i najljepše znaše. Hajmo dečari Vinkovački, pozdrav najljepšim snašama i najljepšim djevojkama. Organizatori su smotre Oj Sibinju, lipo selo naše. Dobre, ali si vinci, a je lite su čure i spaše.
kulturno umjetničko društvo Voćin iz Voćina. Iz Virovitičko-podravske županije dolazi društvo iz mjesta koje zove Papu. Voćin je od starina značajno Marijansko svetište. Udruga je osnovana prije 20 godina i vrijedno obnavlja sakuplja izvorne pjesme, kola i obučaje svoga kraja. Voćin se nalazi na prijelazu iz Slavonije u Podravinu, a to se vidi i očituje se i u detaljima, posebno ženskoj nošnji. Društvo je organizator smotre kultura pod nazivom Voćinska kestenijada. Kulturno-umjetničko društvo Voćin iz Voćina, mnoge bi oni tako dugo, ali u ovom mimohodu svi moraju proći, svi se pokazati i svima moramo zapljeskati. Kulturno-umjetničko društvo Branimir iz Bošnjaka. Društvo sa 95-godišnjim postojanjem i radom u 4 sekcije. Na svim manifestacijama i smotrama u Hrvatskoj, ali i izvan hrvatskih granica. Lijepo su se predstavili članovi kulturno-umjetničkog društva Branimir iz Bošnjaka. Mašemo im na pozdrav, na pozdravnici već stiže kulturno-umjetničko društvo Šokarija, Ivanovci, Marijančanci, Zevšin. Društvo osnovano prije 22 godine. Sastoji se od plesne, pjevačke i dječje skupine i ponosni su organizatori smotre folklora Selo moje Belo. Jedinstveno je po tome što se sastoji u tri sela, Ivanovci, Marijančanci i Zelči, gostovali su diljem Hrvatske. Šokarsku kapu, to je znak poštovanja prema vinkovačkim jesenima, svim ovdje sudionicima 56. ove smotre, predivne smotre, folklora i baštine. Kulturno-umjetničko društvo Vesela Šokarija Korisna. Žakovački kraj. Društvo njeguje pjesme, plesove, običaje svoga sela, djeluju u folklornoj, tamburaškoj, pjevačkoj i dječjoj skupini. Organizatori su smotre folklora, poklade su Milo Janje moje, koje svake godine prijeti pažnju novih posjetitelja u Korinu. Yeah.
jako korisna i odlična pozornice, već nam stiže kulturno-umjetničko društvo pri DVD Njemci Njemaca. Društvo osnovano 1937. kao obrana seljačke slobode, a 1977. djeluju pod nazivom Kult pri DVD Njemci. Vrlo uspješno predstavljaju folklornu tradiciju Njemaca i Slavonije. Veseli članovi KUD-a iz Njemaca. A još veseliji čini mi se članovi Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Beli Manastir iz Belog Manastira. Oj Baranjo, lipa i bogata, žitna polja, redovi dukata. Program skupnirnog društva temelji na bogatoj glazbenoj, plesnoj i folklornoj tradiciji hrvatskog kraja, posebice Baranje. Evo nam na pozornici vinkovački jeseni folklornog bogatstva Baranje. Pozdrav belomanastircima, brancima, kulturno-umjetničko društvo Slavko Janković Šiškovski. Bavljenje folklorom u Šiškovcima seže još u davnu 1935. godine. Organiziraju smotru svatovskih običaja i napjeva posvećenim Slavku Jankoviću, koji je upravo u Šiškovcima počeo zapisivati deseteračke dvostihove. Cure i snaše na pozornici odjevene su u radnu nošnju koja se nosila u polje. Kud je Slavko, a Šiškovci selo, dođi biko, bit će nam veselo. Kažu članovi društva iz Šiškovaca. Kulturno-umjetničko društvo Matija Gubec Ilača. Ilača je selo, kažu tamo, ljubenica, lipih cura i još lipih snašica. Kulturno-umjetničko društvo Matija Gubec, osnovano 1923. godine. Vjerni su čuvari svoje tradicijske baštine. Ilača je varošica mala, 6 kirbaja u Podinama. Veseljaci nema što i imaju prave, prave ljubenice. Brest Pokupski, Pokupljanka, kulturno-umjetničko društvo. Brest Pokupski nalazi se između Kupe i Save, Banovine i Turopolja. Čuva tradiciju običaje Pokupskog kraja. Osnovano 1979. godine kao sljedbenik ogranka seljačke sloge. Po drugi put su na vinkovačkim jesenima. A unatoč katastrofalnom potresu koji je zadesio njihovu županiju, trude se bez obzira na sve nedaće održati kulturno-umjetničko društvo aktivni. I stoga da bome veliki pljesak i pozdrav ljudima iz Bresta Pokupskog.
samo djelić ljepota iz Pokupskog kraja. Vidimo na ovim prekrasnim narodnim nosnjama. Pozdrav Brestu Pokupskom i Banovini. Slijedi kulturno-umjetničko društvo Julije Benešić iz Iloka. Društvo osnovano 1971. godine kao gradsko društvo s ciljem okupljanja što većeg broja građana u raznim sekcijama, tamburaškoj, folklornoj, dramskoj, literarnoj, pjevačkom zboru i limenoj glazbi. Julije Benešić, Ilok. Njeguju, čuvaju tradiciju, kulturno nasljeđe, ljudske vrijednosti kroz zajednički rad svih članova društva, te surađuju s drugim društvima i udrugama. Kud Julije Benešić, Ilo, kulturno-umjetničko društvo Pačva, Donje Novo Selo. Iz malog mjesta velika srca dolaze nam članovi Kuda Spačva, bave se očuvanjem tradicijske kulture svoga mjesta i okolice. I kažu, evo mene iz Novoga Sela, kiša pada, a nemam ambrela, divko moja, ko stanove čuva, kere laju, stanove čuvaju, kad sam bila kod dike na stanu, peko mi je stupicu neslanu. Ali to je samo pjesma. Odlazi nam Spačva, vraćaju se u svoje Donje Novo Selo, a na pozornici kulturno-umjetničko društvo Mladost Dođinci. U sklopu dana općine Dođinci ove godine organizirana je dječja smotra folklora igre na bedenku. Društvo osnovano 1968. godine na inicijativu lokalnog župnika Vlatka Poljička. Mladost Vođinci. Kulturno-umjetničko društvo iza Vođinaca slijedi Šokadija iz Lipovca. Sa istočne granice naše domovine iz Lipovca dolazi kulturno-umjetničko društvo Šokadija. Djeluje od 1944. godine, a i u vrijeme Domovinskog rata djelovali su u progonstvu ovdje u Vinkovce. Kladionice su brojnih smotri popora, džakovačkih vezova, ovdje vinkovačkih jeseni, ali i diljem Hrvatske. Folklor, pjesme, plesovi, tambure. Kulturno-umjetničko društvo Šokadija Lipovac. A evo nam i članova kulturno-umjetničkog društva Mija Stojanović, Babina Greda. Ovi bečari iz Babine Grede već godinama nas udomiteljavaju na pozornici bečarcima, svatovcima, igrom u kolu i potkočicama. Tako smo ove godine pripremili za vas pjesme, kažu, i ples vezani za žetvu. Žito želi, ja i moja želja, žito želi, pa se zavoljuje. Kud Mija Stojanović, Babina Greda. Aj,
odlaze na Padobreci, a stižu članovi kulturno-obrtničkog društva Josip Lovretić iz Otoka. Grad Otok, nedaleko od Vinkovaca. Kud Josip Lovretić nosi ime po njihovom svećeniku i etnologu Josipu Lovretiću, čije se stvaralaštvo najbolje može svesti pod misao da sve što je u narodu iz naroda je. Mi će obilježiti i ostaviti narodu na spomen. Kulturno-umjetničko društvo Josip Lovretić, Otok. Odlaze nam otočani, dolazi kulturno-umjetničko društvo Lela i Vladimir Matnović iz Antina. Društvo osnovano 1948. godine, djeluje neprekidno i kroz sve godine u promociju. Smisao taj djelovanja je njegovanje izvornosti svoga mjesta. Nastaviti tradiciju njihovih djedova i baka. Nastupili su na svim vinkovačkim jesenima, ali i u Republici Mađarska učestvovali su i kao organizatori priredbe zimsko spremanje. Kulturno-umjetničko društvo Lela i Vladimir Matnović iz Antina. Sve počinje, ali završava s tamburašima iz Antina, kulturno-umjetničko društvo Tomislav Županja. Osnovano je 1903. godine kao hrvatsko pjevačko i čitaoničko društvo. Danas u ovom kudu djeluju 4 folklorne skupine, igraonica, B skupina, A skupina te rekreativna skupina. Kao i svake godine, uvijek se Tomislavci uklope u temu, pa tako i ove godine. Pozdrav županjkama. Kulturno-umjetničko društvo Posavac iz Vrbanje. Kut Posavac Vrbanja još malo pa će zagaziti u 100. godinu čuvanja tradicije. Sebe su predstavili ovogodišnjim nastupom običajem kupljenja šljiva u kasno ljeto poznatim stihom Ali je lipo u šljiviku viko. Kulturno-umjetničko društvo Joakim Kardi iz Petrovaca. Kulturna djelatnost Petrovčana počinje 1926. godine sa 180 izvođača i različitim sekcijama. Pradomovina Rusina ostavlja dubok trag u razvoju njihovog folklora u novoj domovini. Nošnje, vez, ornamenti nastali su u svom sadašnjem obliku po odoseljenju na ove prostore, a zadržali su i izvorne narodne nošnje i samo su još jedan veliki dokaz potrebe za očuvanjem nacionalnog identiteta. Thank you.
Petrovčanima. Kulturno umjetničko društvo Šokadija iz Starih Mikanovaca. Više od pola stoljeća njeguju promiču kulturnu baštinu hrvatskog naroda sa posebnim naglaskom na svoje mjesto i ovaj uži zavičaj nedaleko Vinkovaca. Od 1968. uspješni su organizatori manifestacije Mladost i ljepota Slavonije, revije djevojaka, snaša i momaka u narodnim nošnjama. Šokadija Stari Mikanovci. Sve su to dobri ljudi široke slavonske duše na svim potezima, na sve četiri strane od Vinkovaca. Pozdravimo ovu pravu zajnica, prekrasnu Šokadiju iz Starih Mikanovaca. Kulturno umjetničko društvo Marko Marojica Mlini, Župa Dubrovačka. Društvo osnovano 1976. godine, a čine ga folklorna sekcija, mašovita klapa, tamburaški sastav i dječja folklorna sekcija. Društvo prezentira Župu Dubrovačku kako u svojoj županiji, tako u cijeloj Hrvatskoj i evo i na 56. Vikovačkim jesenima. Bale, društvo njeguje bale Dubrovačkog kraja, bale Plesove, primorske sa primorskom poskočicom, Linđo te Plesove zemlja. Plesničko društvo Marko Marojica Mlini, Župa Dubrovačka. Bravo, bravo za ove gospare i gospođe iz Mlina. Kulturno-umjetničko društvo Zvonkoban Jarmina. Jarmina, mjesto pokraj Vinkovaca. Osnovano 1976. godine. A njihov cilj je sačuvati ono što su donijeli njihovi preci iz Hrvatskog Zagorja. Njegovati tradiciju Zagoraca, sačuvati uspomenu na običaje djedova i baka, a u isto vrijeme kroz pjesmu ples osim Zagorja, boljeti i drago nam u Slavoniji. Zagorje u srcu, a Slavonija u duši. Kažu još ide Joža Škrlak na Jerio. Kulturno-umjetničko društvo Vesela Šokadija Gubinci. Rad kulturno-umjetničkog društva Gubinci prati se još od početka prošlog stoljeća. Osnovna
zadaća im je zabrava izvući izvorne pjesme, plesove, običaje. Posebno su posvećeni obnovi i uređenju narodne nošnje. Kulturno-umjetničko društvo Vesela Šokadija Gudinci. Nema što, vesela je ova Šokadija iz Gudinaca, a prednjače vidimo i cure iz naše. Malo zaostaju, ali pojačat će to dečari iz Gudinaca. A već slijedi novo kulturno-umjetničko društvo, kulturni centar Klasje iz Privlake. Većem broju sekcija, folklorna, dječja folklorna, pjevačke skupine, dramska i sekcija Zlatovec, koja izrađuje rukotvorine i nošnje za potrebe kulturnog sektora. Klas je Privlaka. I evo, ovo društvo ima najmlađih sudionika ovih vinkovačkih jeseni. Samo nekoliko mjeseci mali Borna. Na čelu ove predivne kolone. Poznati je privlatski dječarac koji se često pjeva u Privlaki bosu piramica, a kroz bašće vozi željeznica. Kulturno umjetničko društvo Orljava Pleternica. Iz Zlatne doline, kulturno umjetničko društvo Orljava Pleternica. Djeluje kao udruga od 1977. godine. Ali i prije toga kroz razne sekcije djelovalo je od 1946. Čuvaju folklornu baštinu Požeške kotline i Pleterničkog kraja. Kud Orljava od 38 godina organizator je izvorne smotre folklora Lidaš. Čuvari tradicije i baštine iz Pleternice. Evo nam i gostiju iz inozemstva, Bunjevačko kolo Subotica iz Republike Srbije. Bunjevačko kolo osnovano 1970. godine s ciljem čuvanja, razvijanja, njegovanja kulture, kulturne tradicije i običaja Hrvata Bunjevaca. Zadaća centra je kroz promociju tradicije animirati mlade kroz aktivnost Hrvatske zajednice u Republici Srbiji. U sklopu proslave Dužijance, Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo organizira festival Djeca u Dužijanci kao međunarodnu likovnu koloniju Bunarić. Vrlo je aktivan i dramski ansambl. Danas broje oko 300 članova od djece do odraslih građana Hrvatske manjinske zajednice. Pozdrav Bunjevačkom kolu Subotici.
Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Petar Zrinski Vrbovec. Društvo je osnovano 1912. godine kao muški pjevački zbor. Do danas prelazilo je u društvo koje je prije korone brojilo gotovo 200 članova koji su djelovali u mješovitom pjevačkom zboru, tamburaškom orkestru, muškoj klapi, Zrinski, ženskoj vokalnoj skupini Lera i folklornom ansamblu. Njeguju igre, običaje, pjesme i plesove svoga kraja. Petar Zrinski Vrbovec. Kulturno-umjetničko društvo Kolo iz Vukovara, spremno uspjeti se na pozornicu. Društvo osnovano 2005. godine, Kolo iz Vukovara. Njeguje izvorni folklor Srijema, odnosno naše vukovarskog kraja, ali i cijele Slavonije. U društvu djeluje folklorna, odrasla i dječja skupina, tamburaška i dramska skupina. Redovni su sudionici Vinkovačkih jeseni. Kolo iz Vukovara. Ali je lipo, naše kolo malo, bit će sreće, postaće i veće. Kulturno-umjetničko društvo Voća, Donja Voća, osnovano prije 60 godina, čuvala običaje, tradicije jedinstvenog voćanskog kraja, malog mjesta, velike umjetnosti i velike duše. Društvo je autor i izvođač jedinstvene manifestacije Spilja Vindija, u kojoj članovi uprizoruju život neandertalaca u Spilji Vindija i legende voćanskog kraja vezane u tu spilju, što je zasigurno najstarija koreografija na svijetu. Spiljska. Kulturno-umjetničko društvo Voća, Donja Voća. Prekrasna slika Vinkovačkih ulica, slijedi kulturno-umjetničko društvo Slavko Mađer Cerić. Cerić, isto mjesto pokraj Vinkovaca, odmah tu do Nuštra, čuvaju baštinu svojih pradjedova, njegovi stare običaje sela okupljaju i staro i mlado. Čuvaju ga srcima djevojaka i mladića, u stanicu, oplečak i rubo od zlata, od srebra pleteno na buni, u pismi i kolu. Vrijedne ruke, baka i snaša, u molitvi su vezle zlatane iskuse. Sve to ima njihovo selo malo, Cerić. A Bibi je lipo baš. Dolaze nam gosti iz Garešnice. Društvo osnovano 2001. godine. Veliki su promotori tradicijske kulture svoje županije. Neumorno istražuju običaje svoga kraja. Organizatori su smotre folklora pod nazivom Garešnici od srca, koja se održava u sklopu Marinja u Garešnici zadnji vikend u svibnju. Se je varen, se je, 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 se je,
kulturno-umjetničko društvo još jednog naziva Matija Gubec, ali ovaj put zaista iz Gornje Stubice. Kulturno-umjetničko društvo Matija Gubec djeluje od 1975. godine u folklornoj, tamburaškoj i likovnoj sekciji. Broj je oko 150 članova koji djeluju u nekoliko dobnih kategorija. Nastupaju diljem Hrvatske i u mnogim zemljama Europe. Još nisu išli preko velikih mora, ali ne znači da neće. Kulturno-umjetničko društvo Matija Gubec, Gornja Stubica. Ko još nije bio tamo kod Gubčeve Lipe i na Štruklama kod Božika? Ajmo podržati ove naše Zagorce malo. Kulturno-umjetničko društvo Matija Gubec, Gornja Stubica. I evo nam posljednje kulturno-umjetničko društva u ovom današnjem programu, svečanom mimohodu, Ogranak seljačke sloge iz Drenovaca. Društvo djeluje od davne 1936. godine i ove godine proslavljaju 85 godina postojanja. Imaju nekoliko vrsta nošnji, svečane, ručno vezene, zlatom, radne, žetvene, ali i građanske. Kulturno-umjetničko društvo Ogranak seljačke sloge Drenovci. Zajednica hrvatskih kulturno-umjetničkih udruga Međimurske županije. Jedna je od najstarijih zajednica nastalih na području Republike Hrvatske. Organiziranje i okupljanje kudova i ogranaka seljačkih sloga bilo je i prije, ali ne na takvoj razini kakav započinje 1995. osnivanjem ove zajednice. Okuplja 72 udruge u županiji, ali i 5 udruga Hrvata iz inozemstva. Zajednica Međimurske županije. Posljednji nastup i prolazak jednog od kulturno-umjetničkih društava u ovom današnjem prekrasnom danu 56. Vinkovačkih jeseni u svečanom mimohodu svih sudionika. Sigurno bilo bi više da nisu takve okolnosti, jer društva su nakon gotovo godinu dana stanke tek počela organiziranije vježbati.
Tako da svaka pohvala i organizatorima Vinkovačkih jeseni i svim voditeljima društava da su uspjeli se organizirati i doći ovdje u Vinkovce na 56. Vinkovačke jeseni. A sada odmah krećemo sa nastavkom ovog našeg programa, još nešto prekrasno za vidjeti i doživjeti. Također tradicija, ljubav prema i životinji, prema konjima. Vidjet ćemo zaprege 56. Vinkovačkih jeseni. Prva zaprega Vedran Puškarić iz Vinkovaca. U svečanoj zaprezi vozi obitelj i cure spremljene u nošnje Brodske varoši. Vedran Puškarić i njegovi gizdavi konji djelci. A odmah potom Krešimir Ćorić i Hrvoje Čobanković iz Iloka. Na Vinkovačke jeseni dolaze u svečanoj zaprezi i voze obitelj. Državni su prvaci u vožnji zaprega. A evo i broja 3. Vjetoslav Belajević dolaze nam iz Njemaca. Dugogodišnji studionik Vinkovačkih jeseni. U svečanoj svatovskoj zaprezi vozi svoju obitelj. Veselo i raspjevano. Iz grada Otoka, mladi zapregar vozi svoju obitelj, a to je Ivan Banović. I on je kapu najerio. A i veselo su mu snaše. I cure. Vladimir Bošnjak je također iz grada Otoka. Na svečanom mimohodu dugogodišnji je studionik i rado viđen gost, Vladimir Bošnjak, grad Otok. Rokovci Andrijaševci, Ivan Nikolić, u svečanoj svatovskoj zaprezi vozi vesele cure i momke. Nisu sada konje bijelci, ali su predivni. Vladimir Čupić iz Bogdanovaca, dugogodišnji studionik mimohoda, također vozi svoju obitelj. Evo nam i Đure Gregorovića iz Babine Grede. Vladimir Čupić je osvojio prvu nagradu za najljepšu zapregu Vinkovačkih jeseni, a Đuro Gregorović, koji sada prolazi pokraj pozornice, drugu nagradu. Rado je viđen gost na Vinkovačkim jesenima. Sudjeluje ovdje već preko 20 godina. Ivan Matić, također iz Babine Grede, vozi cure spremljene. Nema cura, samo ih je najavio. A gdje su cure? Bejbe čari i bekrije. Neće to tako ići. Tomislav Nemet iz Đakova. Na Vinkovačke jesene dolazi u svečanoj zaprezi. Isto tako, samo se okupiše bečari. A evo nam Ivana Kerekovića iz Živika kod Lužana. On je osvojio treće mjesto za najljepšu zapregu Vinkovačkih jeseni. E, on je napunio svoju zapregu i bečari i bečaruse. Ivan Knežević Todorov iz Babine Grede, broj 12. A zatim Adam Kvirčević iz Županje, u zaprezi vozi prvu pjevačku konjicu Sinđir. Broj 13, on to čini lagano, lagano, bez žurbe. Adam Kvirčević iz Županje. A zatim Adrian Tot iz Vukovara, više puta sudionik svečane povorke i uvijek rado viđa na smotri Vinkovačkim jesenima. Vozi. Momci, može veselije, najerite svoje kape. Iz Županje, Marko Maroševac. Hajmo Markane. Vozi svoju obitelj, dugogodišnji sudionik svečane smotre. Ali samo muški dio obitelji i unučica.
Tomislav Oršulić, Đura, također iz Županjena. Vinkovačka jesen i dolazi u svečanoj svet patovskoj zaprezi. Stići će nam pred ovu svečanu pozornicu i Nikola Dubravac iz Gradišta. Mladi za pregar vozi svoju obitelj. Nikola Dubravac iz Gradišta, kraj Županje. E, on se baš lijepo opremio. Marijan Benić dolazi iz Davora u svečano urešenoj zaprezi. Marijan Benić, Davor. A vidjet ćemo uskoro i predstavnike Beketinaca, Alojzije Zdravčević, dugogodišnji sudionik svečane smotre i također rado viđen ovdje sa svojim zapregama na vinkovačkim jesenima. Alojzije Zdravčević, Beketinci. Nenad Đukić iz Ivanovaca Đakovački u svečanoj zaprezi vozi cure i momke. Tomisa Ergotić iz Velike Kopanice. Ovdje vlada veselje, a evo, gospođe su naše ispekle torte i držat će na ovoj vrućini valjda. Miljenko Devičić iz Kruševice u svečanoj svatarskoj zaprezi vozi svoju veselu skupinu, spremljeni su u nošnje svoga kraja, Kruševica. Tomislav Ivić. Dolazi nam iz Lužana. U nošnjama Slavonsko-Brodskog kraja. Treba to ovako polako da se vidi sva ova ljepota konjskih zapreka, tih plemenitih životinja i prekrasnih narodnih nošnji. Tomislav Ivić iz Lužana. Dragan Žigić je to iz Širokopolja. Više puta je sudionik ove svečane smotre i vinkovačkih jeseni. E sad ostali su nam još konjanici. Šlag za kraj, konjanici 56. smotre vinkovačkih jeseni 2021. godine. Konjanici Ante Lovrić, Tihana Lovrić, Ivona Milinković, Pija Tolušić, Sara Bukna. Dolaze iz Vinkovaca konjički klub Satir. Svaka čast za ovakav trud i čuvanje tradicije. Sljedeći, približavaju nam se Ana Crković, Teja Fiolić, Matej Jukić, Ivan Zlatunić, Nino Bilić, također iz Vinkovaca Satir. Vlado Smolčić, Julio, Alejandro, Alavikini, Josipo Basarić, Marko Pakla iz Vinkovaca. Stižu nam Vlatka Skokić, Lorena Romić, Laura Grbavica, Josipa Vuković, cure konjički klub Dorat Vinkovci. Kristijan Baliban, Marko Korica, Ivan Zovko, Luka Iskrić, momci, konjički klub Dorat također iz Vinkovaca. A sada ponovo naše prekrasne djevojke, Dubravka Mavrović, Ema Lusavec, Ana Kramarić, Antonija Sedlar iz Vinkovaca, konjički klub Eukipus. Marina Karačić, Melane Nikolić, Ivan Zelenika iz Donjeg Novog Sela.
valja imati i hrabrosti i umjeća. Tena Valentić, Dora Majstorović, Tena Skokić, Darija Šojić, Cure Konjanice, Vinkovački šokački rodovi. Ivica Šincek, Martina Šincek, Andrijana Đojić, Konjički klub Satir 2003. Marija Drmić Liščić, Stjepan Drmić, Mirta Vranješević, Konjički klub Majstorstvo Vinkovci. Evo nam Ivica Šincek, Martina Šincek i Andrijana Đojić. Anton Verić, Karlo Stojanović, Goran Babić, Karlo Mišković iz Babine Grede. Konji Bjelci, to su Babogreci. Darko Dominković, Ivan Nikolozo, Tomislav Orčolić, Vinko Filipović Tunin, Konjanici iz Županje. Filip Nikolić, Magdalena Janković, dolaze iz Konjogojske udruge Rokovci Andrijaševci. Jurica Perković, Karapanđa, Jovan Josip Žagar, Vladimir Vranjković iz grada Otoka. I eto, cijenjeni posjetitelji 56. Vinkovačkih jeseni, poštovani gledatelji Hrvatske televizije, ovo bi evo bilo sve prekrasne slike iz Vinkovaca sa 56. Vinkovačkih jeseni, sa ovog svečanog mimohoda, završna slika, završavamo evo naše druženje sa Vinkovačkim jesenima za ovu 2021. godinu i najavljujemo naravno još bolju, još ljepšu 2022. Hvala vam lijepa na svima na pozornosti, živjeli pozdrav iz Vinkovaca.